Jan Fabre, ja sam greška. Ja sam greška jer ne pripadam ni jednoj rasi. Ja sam greška jer sam sam svoj pokret. Ja sam greška jer sam još znatiželjan. Ja sam greška jer sam sam sebi najgori neprijatelj. Ja sam greška jer nisam bolestan. Ja sam greška jer se ne bojim smrti. Ja sam greška jer me ništa ne veže za današnje društvo. Ja sam greška jer sam košnica, ja sam greška jer mrzim modu, ja sam greška jer se osjećam poput stranca, ja sam greška jer sve ponavljam, ja sam greška jer ne vjerujem vijestima, ja sam greška jer se ne znam pretvarati, ja sam greška jer hoću ono što ne mogu. Ja sam greška jer mi ništa ne polazi za rukom, ja sam greška jer imam svoj ponos, ja sam greška jer sam groteskno pompozan. Ja sam greška jer imam strahopoštovanje. Ja sam greška jer sam maternica. Ja sam greška jer su mi dosadni tuđi duševni životi. Ja sam greška jer sam glupi patuljak. Ja sam greška. Ja sam greška jer ne volim pričati o sebi. Ja sam greška jer duboko poštujem siromaštvo. Ja sam greška jer ne vjerujem erudiciji. Ja sam greška jer sam opasna životinja. Ja sam greška jer sam mogućnost. Ja sam greška jer sam prognanik. Ja sam greška jer ne znam za sram. Ja sam greška jer ne vjerujem u sunce. Ja sam greška jer uništim ono što napravim. Ja sam greška jer sam goli živac. Ja sam greška jer sam bešćutan. Ja sam greška jer sam gad. Ja sam greška jer ne znam za nježnost. Ja sam greška jer želim biti greška. Ja sam greška jer nisam ljudsko biće. Ja sam greška jer sam Bog. Ja sam greška jer zbog nesanice živim u vrtlogu snova, guta me val za valom noćnih mora, a zatim sam lud i sve, baš sve sam već izmislio, proživio, stvorio. Zato ih ni u primisli ne nastojim objasniti. Imam jedan san koji se stalno ponavlja i prati me poput vjerna prijatelja. Vidim sebe u gomili ljudi i svi imaju tijelo, a ja sam tijelo. Tijelo puno topline koje isijava poput žeravice koje se dimi i tinja. A cigareta je užitak za sva čula. Za oko, za njuh, za opip. Ja sam greška jer sam uvijek jednu strasnu uzvišenu ljubav ubijao drugom strasnom uzvišenom ljubavi. Lažem? Ili je posrijedi bila puka požuda, više nisam mogao istinu razlučiti od laži. To me još uvijek držalo u životu, još uvijek me drži, ja sam živ. Volim opipati cigaretu. Prstima osjetiti filter između usana, okusiti duhan na jeziku, osjetiti nikotin u plućima, pratiti pogledom kolotove dima. Ja sam greška jer moja je žudnja preća i od gladi, a najčešće još nezasitnija. Anarhija žudnje nepomirljiva je sa životom. Žudnja je odveć radikalna. I zato je nesavladiva. Samo je smrt može spasiti, preuzeti. Cigaretu pališ da bi proslavio nešto radosno ili sakrio bol u duši. Ja sam greška jer živim i radim kako ja mislim da treba, organski, ne razbijajući si glavu time što se radi, a što ne, ili time što se smije reći, zato ne mogu računati na podršku i zato pušim sam. S cigaretom nisi sam. Što god ti život donio, ja sam greška. Ja sam besmrtan, što i nije uvijek dobro. Umrijeti na vrijeme može biti dobro za umjetnika. Povijesna distanca često je više nego dobrodošla. Volim kretanje boja koje se pretapaju u plamičak što jednom bukne, sjaj, treptaj i smrt drvca, cvrčanje žara, mrak i novi početak. Ja sam greška jer sam besmrtan, što i nije uvijek dobro. Morat ću naučiti s tim živjeti kao i ostali oko mene. Još jedna cigaretica, vjerni drug. U dobru i zlu. Sjeća se članka iz New York Timesa. Hvalospjeva. No da, mojem radu. Sjeća se završna rečenica. This brilliant Belgian artist is a genius. Odveć pohvalno da bi bilo istinito, no moram priznati, godilo mi je, prasno sam u smijeh jer sam znao da će takav članak izazvati silnu zavist i ljubomoru u mojoj zemlji. Bilo bi bolje da sam na mjestu pao mrtav, ali, nažalost, to se nije dogodilo jer sam ja besmrtan. Ja sam greška, jer mislim
sve što kažem, cinizam je stran, ironija je za kukavice, ja sam čovjek kojem je jasno da je arogantan, aristokrat našeg doba i šeprtlja. Ja sam greška jer sam nerazuman, pušim puno previše dan i noć, imam rak na grlu, doktori proriču da ću umrijeti, ja i dalje pušim. Previše, dok pustimo budalama da budu razumne. Ne bih se više mogao pogledati u zrcalo kada bih se dao zastrašiti doktorima. Ne bih više znao kako da dalje živim, ni kako da umrem. Ostajem vjeran u žitku koji me nastoji ubiti.